Moj zet Dorian. Nagnuo se prema mojoj kćeri za večerom i tiho promrmljao na talijanskom. Ona nikada neće saznati što potpisujemo. Nije znao da su emailovi brokera iz Istre već bili prevedeni i isprintani u jednoj fascikli na mom radnom stolu u kabinetu. Mislio je da govori tajnim jezikom. Punih 31 godinu taj je jezik bio moja profesija. Bio je to jezik moje majke. I u tom trenutku postao je oružje za koje nikada nisam mislila da ću ga morati upotrijebiti u vlastitom domu. Miris paštikade širio se zrakom. Onaj nedjeljni miris klinčića i prošeka koji je ispunjavao ovu kuću u staroj splitskoj jezgri otkad pamtim. Oliver je tiho pjevao sa zvučnika u salonu. Onaj niski, baršunasti glas koji me obično smirivao. No te večeri, poznata udobnost mog života činila se poput kazališne kulise, pozadine za predstavu čiji sam tekst tek počinjala čitati. Moja kći Solana sjedila je nasuprot meni, a lice joj je sjajilo u prigušenom svjetlu. Voljela je Doriana. Vjerovala je u njegovu ambiciju, u velike, maglovite obrise njegovih snova, koji su uvijek uključivali poslove koji su samo što nisu uspjeli. Dorian joj je ponovno natočio čašu pošipa, pokretom koji je bio gladak i uvježban. Imao je šarm koji je djelovao poput dobro skrojenog odijela. Izgledalo je impresivno, ali ako biste se približili, mogli biste osjetiti jeftinu tkaninu. Osjećala sam to već neko vrijeme, suptilno trenje protiv mog instinkta, ali sam to ignorirala zbog Solane. Majčino seje nade puna, naivna stvar. Tuga, naučila sam, tako der činili ljude podložnima tudem utjecaju. Kad je moja majka umrla prije 2 godine, ostavivši kamenu kuću u postirama na braću meni i Solani u suvlasništvo, Dorian je uskočio kako bi riješio detalje. Bila sam mu zahvalna na toj energiji tada. Vidjela sam to kao ljubaznost. Očito. Ambicija djeluje u oba smjera. Mama, Dorian mi je pričao o novom planu za kuću na Braču, rekla je Solana, zaustavivši vilicu iznad tanjura. Zvuči nevjerojatno. Prava investicija. Pogledala sam Doriana. Njegov osmijeh bio je spreman, ugladen. To je samo ideja, Elizabeta. Iskorištavanje kapitala. Tržište nekretnina tamo gore divlja. Mogli bismo iskoristiti vrijednost kuće za financiranje mnogo većeg projekta. Nečega što bi nas osiguralo za cijeli život. Koristio je riječi poput kapitala i vrijednosti nekretnine na način na koji madioničar koristi dim. Više su skrivale nego otkrivale. Kuća na Braču nije bila kapital. Bila je to kuća u kojoj je moja majka rodena. Bio je to miris borovih iglica i vlažne zemlje. Zvuk galebova koji se javljaju preko mora u praskozorje. Bio je to osjećaj izlizanih drvenih podova pod mojim bosim nogama. Bila je to posljednja uspomena na nju koju sam imala. Tržište nekretnina je nestabilno, rekla sam, zadržavajući miran glas. Najbolje je ne srljati. Dorian se tiho nasmijao. Onim tihim pokroviteljskim zvukom. O, Elizabeta, nije stvar u srljanju. Stvar je u viziji. Moraš vidjeti potencijal. Solana ga vidi. Pogledao je moju kćer, a između njih je prošla tiha potvrda. Solana je žustro kimnula. To ima toliko smisla, mama. Ne bismo je prodali. Ne zapravo. Samo bismo je iskoristili. Dorian je sve dogovorio s jednim brokerom u Rovinju. To je samo malo papirologije da se stvari pokrenu. Rekao je, samo trebaš potpisati nekoliko stvari sljedeći tjedan. Hladan mir nastanio se u mojim prsima. Samo malo papirologije. Ta je fraza visjela u zraku, tanka i opasna. Tada se Dorian nagnuo naprijed, spuštajući glas u urotnički šapat namijenjen samo svojoj ženi. Mala šala između njih dvoje, izrečena na jeziku mojih predaka. Ne brini, draga. Ona nikada neće saznati što potpisujemo. To je previše komplicirano za nju. Oči su mu bljesnule prema meni na djelić sekunde, s iskrom samozadovoljne sigurnosti. Vidio je staru ženu, majku svoje supruge, nekoga kime se može upravljati. Nije vidio Andeliku Bužan-Perišić, ovlaštenu tumačicu pri Županijskom sudu, koja je provela 3 desetljeća analizirajući nijanse diplomatskih ugovora i šifrirana svjedočanstva međunarodnih svjedoka. Nije znao da mogu čuti laž na bilo kojem jeziku. Nisam reagirala. Moje lice ostalo je pažljiva maska majčinskog interesa. Moje ruke položene u krilu nisu zadrhtale. Pribranost je mišić, a moj je bio treniran u sudnicama veći dio mog odraslog života. Jednostavno sam podigla svoju čašu vina, polako otpila gutlja i susrela njegov pogled preko ruba. To je lijepo, dragi, rekla sam na hrvatskom, glasom koji je bio savršeno smiren. Morat ćeš me jednom provesti kroz sve to. Njegov osmijeh se proširio. Mislio je da je pobjedio. Ostatak večere prošao je u magli pristojnog razgovora.
Pitala sam ga o njegovu poslu s uvozom, koji je uvijek bio na rubu nekog golemog ugovora koji se nikada nije materializirao. Govorio je o projekcijama i lancima opskrbe. Solana je slušala, a izraz lica bio joj je pun ponosa. Gledala sam svoju kćeri duboka. Tiha bol nastanila se iza mojih rebara. Ona nije bila surotnica. Bila je vjernica, a Dorian joj je prodavao najveću maglu od svih. Otišli su oko 9 navečer uz poljupce u obraz i obećanja da će se javiti sutra. Stajala sam na vratima i gledala ih kako hodaju prema autu, Dorianove ruke posesivno omotane oko Solanina struka. Svjetlo strijema bacalo je duge sjene niz stazu pored grmova oleandera koje smo moj susjed i ja razmijenili kao reznice prije mnogo godina. Zrak je bio hladan i mirisao je na kišu koja se spremala. Kad su krvena stražnja svjetla njihova automobila nestala iza ugla u Nazorovoj ulici, zatvorila sam vrata, okrenula bravu i otišla ravno u svoj kabinet. Brava na vratima škljocnula je sa zvukom konačnosti. Kabinet je bio moje utočište. Police s knjigama nizale su se uza zidove, ispunjene rječnicima, pravnim tekstovima i talijanskom književnošću. Moje staro računalo stajalo je na teškom hrastovom stolu, relikt iz mojih aktivnih godina, ali laptop pokraj njega bio je nov. Kad je Dorianovo poslovanje prvi put počelo posrtati prije 2 godine, ponudila sam mu pomoć oko organizacije. Postavila sam mu pohranu u oblaku, knjigovodstveni softver, e-mail klijent. Bio je zahvalan predajući mi lozinke i administrativne ovlasti uz ležeran mah ruke. Ti si puno bolja u tim stvarima, Elizabeta, rekao je. Bio je u pravu. Bila sam pedantna. Još uvijek sam imala glavnu lozinku za cijeli njegov digitalni život zapisanu na komadiću papira uvučenom u primjerak pirandela. Nikada se nije potrudio promijeniti je. Ruke su mi bile mirne dok sam tipkala dugi, složeni niz znakova. Njegov pretinac s e-mailovima učitao se na mom ekranu. Bio je to nered spama, neplaćenih računa i paničnih poruka vjerovnika. Osjetila sam kratak, neželjeni ubod sažaljenja. Njegov očaj bio je opipljiv, krvario je s ekrana u hitnim, preklinjućim naslovima poruka, ali sažaljenje je bilo luksus koji si nisam mogla priuštiti. Upisala sam postira u tražilicu. Pojavio se jedan e-mail niz, s naslovom napisanim na talijanskom. Potvrda o prodaji nekretnine Bužan. Dah mi je zastao. Kliknula sam na to. Niz je bio između Doriana i čovjeka po imenu Ivan Forlani, brokera za nekretnine iz Rovinja. Protezao se 3 tjedna unatrag. Krenula sam od početka, očima skenirajući talijanski, a mi je prevodio automatskom, laganom brzinom cjeloživotne prakse. Prvih nekoliko e-mailova bilo je standardno. Forlani je potvrdivao detalje o nekretnini, Dorian je dostavljao pravni opis. Ali onda se ton počeo mijenjati. Forlani je napisao: da bismo nastavili, trebat će nam potpis vaše punice, gospode Andelajk Bužan Perišić, budući da je ona suvlasnica. Hoće li biti dostupna za potpisivanje dokumenata o prodaji? Dorianov odgovor poslan je sat vremena kasnije. To će biti malo komplicirano. Moja punica je starija osoba i više ne vodi svoje poslove. Nadalje, ona ne govori talijanski. Ja vodim sve umjesto nje. Ja sam njezin prevoditelj i njezin službeni predstavnik u ovoj stvari. Hladan val prošao je kroz mene, počevši od želuca i šireći se prema van. Ne govori talijanski. Laž je bila tako ogoljena, tako drska. Izbrisao je cijeli moj profesionalni život, moje naslijede, moj vlastiti glas. Jednom rečenicom. Pomaknula sam se prema dolje, a srce mi je kucalo sporim, teškim ritmom o rebra. U tom slučaju, napisao je Forlani, možemo pripremiti punomoć. Morat će biti ovjerena kod javnog bilježnika. Ne, to neće biti potrebno, odgovorio je Dorian. To je samo formalnost za staru gospodu. Ona mi potpuno vjeruje. Samo pripremite dokumente za prodaju. Već imamo potencijalnog kupca, investitora. Moramo djelovati brzo. Stara gospoda. Riječi su djelovale poput šamara. Prodavao je kuću moje majke iza mojih leda investitoru. I to je činio prikazujući me kao krhku, nesposobnu ženu koja ne zna govoriti ni jezik vlastite majke. Čitala sam dalje, a gro mi se stezalo. Posljednji e-mailovi bili su od tog poslije podneva. Samo nekoliko sati prije nego što je sjedio za mojim stolom i jeo moju hranu. Forlani je napisao: dokumenti su spremni. Sastanak kod javne bilježnice, gospode Horvat, zakazan je za sljedeći petak u 14 sati. Potpis gospode Bužan Perišić je neofodan. A onda Dorianov odgovor, rečenica zbog koje mi je ponestalo zraka u plućima. Ona neće potpisati. Ja ću potpisati umjesto nje. Imam uzorak njezina potpisa. To će biti dovoljno.
Krivotvorenje. Namjeravao je krivotvoriti moj potpis. Namjeravao je prodati kuću moje majke, ukrasti nasljedstvo moje kćeri i ostaviti nas bez ičega osim ruševina investitorske pohlepe. Naslonila sam se u stolici, a koža je zaškripala u tihoj sobi. Zujanje laptopa činilo se glasnim, nametljivim. Pogledala sam svoje ruke koje su počivale na stolu. Bile su to ruke 68-godišnje žene, zglobovi blago otečeni, koža tanka, ali bile su mirne. Šok je prolazio, zamijenjen dubokom, ledenom jasnoćom. Ovo nije bio nesporazum. Ovo nije bio očajan čovjek koji radi glupu pogrešku. Ovo je bio proračunat čin krade izgraden na temeljima prezira. Mislio je da sam nevidljiva. Mislio je da sam gluha i nijema. Upravo je trebao saznati koliko je bio u krivu. Sljedećih sat vremena provela sam pedantno ispisujući svaki e-mail, svaki privitak. Istaknula sam ključne fraze, očite laži, osudujuća priznanja. Sve sam ih stavila u novu fasciklu s jednostavnim natpisom brač. Zatim sam ugasila računalo, izbrisala povijest pregledavanja i otišla u krevet. Nisam spavala. Ležala sam u mraku, slušajući zvukove svoje kuće i planirala. Sljedećeg jutra bila sam budna prije sunca. Kuhinja je bila hladna i tiha. Skuhala sam kavu, moji pokreti bili su promišljeni i sjela za stol s fasciklom i blokom za pisanje. Prvi poziv morao je biti javnoj bilježnici, gospođi Horvat. Pronašla sam njezin broj na jednom od dokumenata koji su poslani Dorijanu. Čekala sam dok nije bilo točno 9 sati. Oštar, profesionalan glas javio se nakon drugog zvona. Ured javnog bilježnika Horvat, izvolite. Uvdje sam udahnula. Moj talijanski, koji godinama nisam koristila profesionalno, vracio se prirodno poput disanja. Dobar dan, gospodo. Moje ime je Andelika Bužan-Perišić. Vjerujem da imam zakazan sastanak u vašem uredu sljedeći petak. Nastala je pauza. Zvuk klikanja tipkovnice. Da, gospodo Perišić, to je točno. Petak u 14 sati radi prodaje nekretnine u Rovinju. Izvrsno, rekla sam, glasom glatkim poput svile. Izvrsno. Samo sam htjela potvrditi detalje. Možete li mi reći tko je ugovorio ovaj sastanak u moje ime? Svakako, bio je to gospodin Dorijan Merčep. Predstavio se kao vaš zet i vaš prevoditelj. Potvrda je bila hladan teret u mom želucu. Dopustila sam da nota blage zbunjenosti ude u moj glas. Moj prevoditelj? To je neobično. Ne sjećam se da mi je ikada trebao prevoditelj da govorim jezik vlastite majke. S druge strane linije zavladala je oštra tišina. Gotovo sam mogla čuti kako javne bilježnice radi, kako se uključuje profesionalni oprez. Gospodo, rekla sam, tonom koji je bio umirujući, ali čvrst. Ne brinite. Sastanak je još uvijek aktualan. Doći ću tamo sa svojom odvjetnicom. Hvala vam na vremenu. Prekinula sam vezu prije nego što je uspjela postaviti još pitanja. Prvo zrno sumnje bilo je posijano. Sada sam morala pozvati pojačanje. Moj drugi poziv bio je na broj koji sam znala napamet. Zazvonio je 3 puta prije nego što se javio poznat glas, oštar i inteligentan. Odvjetnički ured Brkić. Marta, Andelika Đe. Njezin glas odmah je toplije zazvučao. Andelika, draga moja, kakvo iznenadenje. Prošlo je previše vremena. Kako si? Kako je u Splitu? Odvjetnica Marta Brkić i ja upoznale smo se u rovovima jedne mučne arbitraže oko trgovačkog spora 1995. godine. Bila je briljantna, žestoka odvjetnica iz Zagreba, a ih sam bila njezina prevoditeljica. Razvile smo vezu uzajamnog poštovanja koje je tijekom godina prerasla u prijateljstvo, održavano božićnim čestitkama i povremenim dugim telefonskim razgovorima. Dobro sam, Marta, ali ne zovem iz zadovoljstva. Imam situaciju, pravni problem u Istri. Toplina u njezinu glasu odmah je zamijenjena profesionalnim fokusom. Reci. Izložila sam joj to smireno i precizno. Kuća na Braču, moj zet Dorijan, broker Ivan Forlani, zakazana prodaja, e-mailovi. Izostavila sam emotivne detalje, ubod izdaje. Dala sam joj samo činjenice, onako kako bih iznijela dokaze u sudnici. Kad sam završila, zavladala je duga tišina. Andelika, rekla je napokon Marta, a glas joj je bio ozbiljan. Ovo je više od obiteljske svade. Ovo je prijevara. Krivotvorenje je kazneno djelo. Znam, rekla sam tiho. Taj broker, Forlani. Ime mi je nejasno poznato. Ima reputaciju da je fleksibilan. Dopusti mi da se raspitam u tišini. Nemoj razgovarati sa zetom. Ne daj mu do znanja da išta sumnjaš. Rekla si da je sastanak u petak. Da,
U 2 sata. Oslobodit ću svoj raspored. Naći ćemo se u redu javne bilježnice. Imaš li kopije e-mailova? Isprintane i organizirane, rekla sam. S druge strane linije začuo se kratak, suhi smijeh. Naravno da imaš. Ti si uvijek najspremnija osoba u prostoriji. Dobro, Andelika. Pusti me da obavim nekoliko poziva. Javit ću ti se do kraja dana. I Andelika, budi oprezna. Hoću. Obećavam. Razgovarale smo još nekoliko minuta, a razgovor je skrenuo na našu djecu, naše živote. Kratak povratak poznatoj udobnosti prijateljstva. Ali kad sam spustila slušalicu, teret onoga što dolazi ponovno se srušio na mene. Pokrenula sam kotačiće. Više nije bilo povratka. Sljedećih nekoliko dana bilo je vježba vrhunske samokontrole. Solana me nazvala utorak, a glas joj je prštao od uzbudenja. Mama, Dorian je upravo završio razgovor s brokerom. Sve ide naprijed. On je tako briljantan u tim stvarima. Rekao je da će konačni papiri biti spremni u petak. Razmišljamo da odletimo do Pule za to. Da napravimo mali izlet. Rekao je da bi i ti morala doći, samo da budeš tamo. Sce me boljelo zbog njezine nevinosti. O, rekla sam, zadržavajući lagan ton. To zvuči lijepo. Kada bismo krenule? U četvrtak vjerojatno. Dorian upravo rezervira karte. Rekao je da će on riješiti svu logistiku. Odsjesti ćemo u hotelu Riviera. Zar to nije uzbudljivo? Jako, rekla sam. Laž je imala okus pepela u mojim ustima. Već sam bila rezervirala svoju kartu, izravnu liniju za Pulu za srijedu ujutro. Dorian me nazvao kasnije tog dana. Ton mu je bio brižan, pretjerano ljubazan. Elizabeta, kako se osjećaća? Solana mi kaže da si spremna za put. To je divno. Ne brini ni o čemu. Imam svu logistiku u rukama. Ti samo spakiraj torbu. Provest ćemo se divno. Hvala ti, Doriane, rekla sam. To je vrlo pažljivo od tebe. Ma ništa, rekao je širokogrudno. Obitel smo. Samo se želim pobrinuti da sve prode kako treba za tebe. Licemjerje je bilo tako gusto da sam jedva mogla disati. Govorio je o tome da se brine za mene dok je aktivno planirao pokrasti me. Nakon tog poziva morala sam sjesti u svoj naslonjač u salonu, rukama stežući izlizani materijal. Tišina kuće me pritiskala. Gotovo sam mogla čuti majčin glas, slabi odjek iz prošlih godina. Budi oprezna, Andelika. Oni koji najljepše govore često najviše lažu. Marta me nazvala te večeri. Glas joj je bio odrezan. Razgovarala sam s kolegom koji je imao posla s Forlanijem. On je točno onakav kakav sam sumnjala. Specijaliziran je za transakcije sa složenom obiteljskom dinamikom, što je eufemizam za gledanje kroz prste kad stvari nisu sasvim čiste. Dobiva masnu proviziju za svoju diskreciju. Moj kolega je tako da rekao da se Forlani raspitivao o nekretnini obitelji Bužan, pokušavajući procijeniti postoji li kakav lokalni nadzor, odnosno prate li to neki odvjetnici. Prevela sam to točno, potvrdila sam. Marta je nastavila. Mislio je da ima posla s odsutnom vlasnicom i pohlepnim rodakom. Nije računao na to da si vlasnica ti. Ovo je dobro. To znači da su previše samouvjereni. Što mi je činiti? Pitala sam. Ne radi ništa. Sjedni sutra na svoj avion. Prijavi se u svoj hotel u Rovinju. Ne kontaktiraj ih. Pusti ih da u petak ušetaju u ured javne bilježnice vjerujući da imaju potpunu kontrolu. A ja ću te tamo čekati. Pustit ćemo ih da se sami ulove u vlastitu zamku. Let za Pulu sljedećeg dana djelovao je nadrealno. Gledala sam kako mozaik hrvatskih polja i obale klizi ispod oblaka, osjećajući se čudno distancirano, kao da promatram tudi život. Iz Pule sam unajmila auto i vozila se do Rovinja. Zrak je postajao svježiji kako sam vozila prema sjeveru. Krajolik se mijenjao, maslinici i vinogradi ustupali su mjesto vizurama starog grada na poluotoku. Bio je to krajolik mojih ljetnih djetinstava, priča moje majke. Osjećala sam se kao da dolazim kući, ali u kuću koja je bila pod opsadom. Prijavila sam se u mali hotel u starom dijelu grada, daleko od turističke vreve i luksuza hotela Lon, u kojem sam znala da će Dorian i Solana odsjesti. Četvrtak sam provela šetajući gradom sama, uz obalu, pored tihih uličica i užurbanih trgova. Trebala mi je samoća, anonimnost. Trebala mi je snaga. Svaki pristojan dobar dan od trgovca, svaki djelić razgovora koji bih načula djelovao je kao podsjetnik na ono što mi je Dorian pokušao oduzeti. Ne samo jezik, nego i identitet koji dolazi s njim. Stigao je petak, prohladan i oblačan dan. Nebo je bilo boje škriljevca. Pažljivo sam se odjenula u tamnosivo odijelo i jednostavnu svilenu bluzu. Odjeća je djelovala poput oklopa. Nisam jela.
Želudac mi je bio stisnut u čvor od tjeskobe. U 1:30 uzela sam taksi do ureda javne bilježnice u jednoj tihoj, poslovnoj zgradi malo izvan centra grada. Marta je već bila tamo, stajala je u predvorju. Izgledala je impozantno, odjevena u oštro tamnoplavo odijelo, s kožnom torbom u ruci. Zagrila me, čvrstim, brzim zagrijajem. Spremna? Upitala je, a njezine tamne oči tražile su moje. Kimnula sam. Dobro je, rekla je. Idemo. Ured gospode Horvat bio je na 3. katu. Bio je to tih, dostojanstven prostor s antiknim namještajem, policama punim kožom uvezanih pravnih knjiga i velikim prozorom koji je gledao na mali, uredeni vrt. Zrak je mirisao na stari papir i laštilo od limuna. Javna bilježnica, žena u kasnim 50-ima s inteligentnim očima i zrakom nepokolebljive kompetencije dočekala nas je. Pogledala je mene, pa Martu, i bljesak razumijevanja prošao joj je licem. Očito je švatila implikaciju mog telefonskog poziva. Gospodo Bužan Perišić, rekla je formalnim tonom. Kolegice Brkić, molim vas, udite. Ostali su upravo stigli. Hrvatski je bio čist, administrativan jezik koji je odmah uspostavio granice. Povela nas je u dvoranu za sastanke i tamo su bili. Solana i Dorijan sjedili su za dugim poliranim stolom. Solana je izgledala blistavo, odjevena u svijetlu cvjetnu haljinu, a lice joj je sjajilo od iščekivanja. Skočila je kad me ugledala. Mama, tu si. Već sam se zabrinula. Prišla je i zagrila me. Držala sam je na trenutak, a poznati miris njezina parfema ispunio mi je osjetila. Izdaja je bila najoštrija u tom trenutku. Fizička bol u mojim prsima. Upravo sam se spremala uništiti njezin svijet. Dorijan je tako derustao, a osmijeh mu je bio širok i samouvjeren. Nosio je skupo odijelo za koje sam znala da si ga ne može priuštiti. Izgledao je u svakom pogledu kao uspješan poslovni čovjek koji sklapa veliki posao. Elizabeta, divno te vidjeti, rekao je, nagnuvši se da me poljubi u obraz. Lagano sam okrenula glavu tako da su njegove usne okrznule zrak. I dovela si prijateljicu? Upitao je gledajući Martu s blagom znatiželjom. Ovo je odvjetnica Marta Brkić, rekla sam, glasom koji je bio miran i ravnomeran. Vrlo stara prijateljica. Ona je moja pravna savjetnica. Kratko mrštenje naboralo je Dorijanovo čelo. Trenutačni poremećaj njegove pribranosti. Pravna savjetnica. Nisam mislio da će nam sve to trebati. To je jednostavno potpisivanje. Uvijek je mudro imati savjetnika prisutnog pri transakcijama nekretnina, rekla je Marta glatko, a njezin glas nosio je nepogrešivu težinu autoriteta. Stavila je svoju torbu na stolu s tihi, definitivni škljocaj. Svi smo sjeli. Solana je sjedila pokraj mene, uzbudeno brbljajući o njihovim planovima za novac, novom poslu, većoj kući. Slušala sam, kimajući na pravim mjestima, a srce mi je bilo poput kamena. Dorijan je sjedio nasuprot nama, pokraj brokera, Ivana Forlanija, čovjeka ugladenog izgleda s prorijedenom kosom i nervoznom energijom. Forlani je izbjegavao moj pogled. Gospoda Horvat sjedila je na čelu stola, s hrpom dokumenata ispred sebe. Pa, započela je poslovnim tonom. Ako smo svi spremni, možemo početi. Ovo su standardni dokumenti za prodaju nekretnine na adresi putu Vale Staktrenstarnasta, Postira. Počela je objašnjavati uvjete prodaje. Kupac je bilo dioničko društvo pod brojem. Cijena je bila znatno niža od tržišne vrijednosti. Nešto što bi investitor ponudio za brzu, nekompliciranu kupnju. Pustila sam je da govori, promatrajući Dorijana. Bio je naslonjen u stolici. Sama opuštenost. Uvacio je moj pogled i uputio mi malo namigivanje, gestu zajedničke, tajne pobjede. Još uvijek je vjerovao da sam njegov pijun. Kad je gospoda Horvat završila svoj sažetak, gurnula je gornji dokument preko stola prema meni. Ako biste ovo pregledali, gospodo Perišić, a zatim potpisali na označenim mjestima. Nisam se pomaknula, nisam pogledala papir. Držala sam oči uprte u svog zeta. Solana me lagano gurnula laktom. Mama, moraš potpisati. Dorijan se nagnuo naprijed, a izraz lica bio mu je izraz strpljivog udovoljavanja. Prešao je na talijanski, ton mu je bio povjerljiv, upućen Forlaniju i javnoj bilježnici kao da sam ja dio namještaja. To je samo formalnost. U prostoriji je zavladala tišina. Ovo je bio trenutak. Polako sam i duboko udahnula. A onda na istom savršenom formalnom talijanskom jeziku koji sam koristila na svjedočkom postolju 31 godinu, odgovorila sam, al contrario, Dorijan. Naprotiv, Dorijane, itekako pazim. Promjena u prostoriji bila je trenutačna. Bilo je to kao da se zrak skrutnuo.
Dorianov pokroviteljski osmijeh zaledio se na njegovu licu. Oči su mu se raširile, a boja mu se povukla iz obraza, ostavljajući za sobom bjelkasto sivo bljedilo. Solana je pilila u mene, poluotvorenih usta, s izrazom potpunog zaprepaštenja na licu. Forlani broker odjednom se činio fasciniran mrljom na stropu. Izraz lica gospode Horvat ostao je bezizražajan, ali njezine su oči bile uprte u mene. Nastavila sam, glasom koji je bio staložen, a svaka riječ precizna i jasna. Odvjetnica Marta Brkić je ovdje. Kao po narudžbi, Marta je otvorila svoju torbu. Nije podigla glas. Nije napravila nijedan agresivan potez. Jednostavno je izvadila tanku fasciklu, moju fasciklu, i gurnula je preko polirane površine stola prema Dorianu. Zaustavila se točno ispred njega. Naslovna stranica bila je prvi e-mail koji je poslao Forlaniju, onaj u kojem me proglasio starijom ženom, koja ne govori talijanski. Pilio je u fasciklu kao da je zmija. Nije je dotaknuo. Moja klijentica gospoda Bužan Perišić, rekla je Marta. Njezin hrvatski sada je bio oštar i rezao je zrak. Pregledala je vašu korespondenciju s gospodinom Forlanijem. Ima odredene nedoumice u vezi s prikazom njezinih jezičnih sposobnosti, njezine mentalne sposobnosti i autentičnosti potpisa, koji ste namjeravali dati u njezino ime. Solana se okrenula prema meni, očiju raširenih od zbunjenosti i užasa koji je počinjao svitati. Mama, o čemu ona govori? Kakav potpis? Pogledala je Doriana. Doriane, što se dogada? Dorian nije mogao govoriti. Samo je pilio u fasciklu, a gromu se mikalo. Dobro skrojeno odijelo njegova šarma bilo je rastrgano, a ono što je ostalo bilo je malo, uplašeno i ružno. Namjeravao je potpisati umjesto mene, Solana, rekla sam tiho. I dalje na hrvatskom radi svoje kćeri. Rekao je gospodinu Forlaniju da ima uzorak mog potpisa i da će to biti dovoljno. Namjeravao je prodati kuću tvoje bake bez mog znanja i pristanka. Solana je pogledala s mene na svog muža. Istina je bila tamo, u njegovoj prestrašenoj tišini, u njegovu odbijanju da je pogleda u oči. Njezino lijepo, sretno lice se slomilo. Jedna suza iskrtala je put kroz njezinu šminku. Doriane, je li to istina? Šapnula je. Napokon ju je pogledao, a izraz lica bio mu je preklinjući. Solana, dušo, nije to onako kako misliš. To je bio poslovni dogovor. Radio sam to za nas. Laganje o mojoj majci je bilo za nas. Upitala je, a glas joj je podrhtavao. Krivotvorenje njezina imena je bilo za nas. Marta je ponovno progovorila. Njezin glas prerezao je narasle emocije. Gospodo Horvat, mi formalno povlačimo pristanak naše klijentice za ovu prodaju. Transakcija je otkazana. Nadalje, dodala je, okrenuvši ledeno miran pogled prema Forlaniju. Podnijet ćemo službenu pritužbu Hrvatskoj gospodarskoj komori i nadležnim tijelima u vezi s vašim profesionalnim postupanjem u ovoj stvari. A što se vas tiče, gospodine Merčep, pogledala je Doriana, predstavljanje sebe kao pravnog tumača bez licence ozbiljan je prekršaj. Pokušaj krivotvorenja i prijevare su kaznena djela. Savjetovala bih vam da odmah angažirate odvjetnika. Konačnost u njezinu glasu bila je apsolutna. Forlani je drhtavim rukama pokupio svoje papire i praktički pobjegao iz prostorije. Gospoda Horvat je ustiho, vala vam počela skupljati nepotpisane dokumente. Čarolija je bila slomljena. Bilo je gotovo. Dorian je napokon gurnuo svoju stolicu unatrag, a noge su bučno zastrugale o pod. Ustao je, a lice mu je bilo maska bijesa i srama. Pogledao me i prvi put sam u njegovim očima vidjela čistu, nerazrijedenu mržnju. Otvorio je usta, pa ih ponovno zatvorio. Nije se imalo što reći. Bio je tako temeljito, tako tiho poražen. Okrenuo se i izašao iz prostorije bez ijedne riječi, bez ijednog pogleda prema svojoj ženi. Vrata su se zatvorila, ostavljajući mene, Solanu i Martu u dubokoj tišini, koju su prekidali samo tihi, isprekidani jeca i moje kćeri. Premjestila sam se na njezinu stranu, stavivši ruku oko njezinih ramena koja su se tresla. Naslonila se na mene, a njezina tuga bila je težak, opipljiv teret. Nije bilo riječi utjehe koje bih mogla ponuditi, a koje bi ovo popravile. Sve što sam mogla učiniti bilo je biti tamo, ponovno majka, držeći svoje dijete dok se njezin svijet rušio. Ono što je uslijedilo bilo je tiho i mutno, onako kako pravi završeci često izgledaju. Nije bilo dramatičnih sudskih bitaka. Dorian je nestao, pokopan pod lavinom dugova i ovrha koje su se ubrzale nakon što je njegov posljednji očajnički kockarski potez propao. Pritužba protiv Forlanija rezultirala je privremenim oduzimanjem licence. Brak,
Onaj koji sam pomogla financirati izdašnim pologom za njihovu prvu kuću, raspao se u bujici pravnih papira. Ostala sam u Rovinju sa Solanom 2 tjedna. Nismo puno razgovarale o Dorijanu. Umjesto toga, odvezle smo se na Brač, u Postira. Hodale smo uz more, a miris borova bio je oštar u hladnom zraku. Sjedile smo na staroj ljuljački na Trijemu, onoj koju je moj otac napravio, i gledale zalazak sunca nad kanalom. Razgovarale smo o njezinoj baki, o mom djetinjstvu, o budućnosti. Polako, bolno, počela je zacijelivati. Vidjela sam kako onaj vjernik u njoj blijedi, zamijenjen ženom koja je bila opreznija, ozbiljnija, ali snažnija. Kad je došlo vrijeme da se vratim u Split, čvirsto me zagrila u zračnoj luci. Hvala ti, mama, šapnula je. Za sve. Volim te. Bilo je sve što sam mogla reći. Nisam prodala kuću. Ostatak tog ljeta provela sam tamo sama. Prozračila sam sobe, uglancala majčino staro srebro i radila u vrtu, s rukama u bogatoj, tamnoj zemlji. Nekih dana sjedila bih na mulu, s talijanskim romanom otvorenim u krilu, i samo slušala. Slušala sam pljuskanje vode o obalu, krik galebova, šapat vjetra kroz krošnje. Provela sam život slušajući tude riječi, prevodeći njihova značenja, navigirajući kroz njihove konflikte. Bila je to vještina koja mi je dobro služila. Ali u tišini tog ljeta shvatila sam da je najvažnije slušanje ono koje posvećujemo malom, upornom glasu unutar nas samih. Onom koji nas upozorava kada nešto nije u redu. Onom koji nas podsjeća tko smo. Dorijan me pokušao učiniti bezglasnom, izbrisati moj identitet radi vlastitog dobitka. Ali nije uspio. Nije razumio da je jezik više od samih riječi. To je povijest. To je sjećanje. To je izvor moći koji vam nitko ne može oduzeti.